Uskoro se može očekivati raspisivanje natječaja za ravnatelja Umjetničke galerije Dubrovnik. Upravno vijeće te ustanove sastat će se utorak 10. listopada, a na sastanku će se, osim o novom zakonu o muzejima, raspravljati i o spomenutom natječaju. Podsjetimo, vršitelj dužnosti ravnatelja je Marin Ivanović, koji je smijenjen s te pozicije nakon što je njegova prethodnica Vesna Delić-Goce dobila spor protiv gradskog vijeća i njihove odluke o imenovanju Ivanovića ravnateljem.